zamolit ćemo Snježanu da nam kaže nešto više o njihovim problemima i potrebama. Gregor je moje drugo dijete. Prvo dijete sam izgubila, djevojčica nije preživjela, rođena je sasvim normalno. Gregor je rođen sa tumorima jetre, znači teško oboljenje. Nije mogao na operaciju ni ništa slično. Liječeć tumore, znači to je uspješno liječenje, no bar tako se smatra, jer je takva vrsta bolesti nepoznata široj javnosti. Znači oboljeli smo drugi organi, bubrezi i svašta nešto, znači cijeli život je on po bolnicama, on za drugi život ne zna. Kad ima temperature, to je po 41 stepen, druga djeca imaju kraće viruse, on ima po mjesec, dva dana. Iako on izgleda i funkcioniše normalno, borimo se svim silama da to tako ostane, on je ipak dijete koje će čitav život morati da pazi na svoje zdravlje, da se održava, da bi samo funkcionisao. Ja sam također oboljela od karcinoma, također liječeći otišli su i bubrezi, pluća 40% rade, srce je stradalo. Znači ja sam neko ko leži u postelji, ustanem samo kad moram. Gregor nema oca, ja nemam roditelje, znači nemamo nikog svog ko nam može pomoći na bilo koji način. Za nas su organizovane ranije akcije, razne firme, udruženja, dobri ljudi, pomogao je koliko je ko mogao. Zahvalan sam svima i zahvaljujem se još jednom na ovaj način. Također molim sve dobre ljude koje koliko u mogućnosti da nam pomogne, jer ja ne radim i nikada više neću moći raditi. Znači da živimo, da preživim koliko je moguće duže, da odhranim ovoga Gregora da može sebi da zaradi, jer on nema nikoga sa mene. I ovakva bolesna, ja sam njegova majka i ne može ga niko voljeti ni paziti bolje nego ja, ni pružiti mu nešto bolje. Hvala vam.